Htio postati vitez, ali nisam dovoljno hrabar. Kad bih bio poput njih. Ali ja sam samo siroti krojač, od čega bih živio? O ne, sad sam i gladan. E, imam samo mali komadić sira. Ah, kad dugo nisam imao mušteriju. Prvo da završim ovo. Ej, odlazi! Maknite se! Tko vam je rekao da dirate moj sir? Sad je već bolje. Jedna, dvije, tri, četiri, pet, šest, sedam... Pa to je nevjerovatno! Sedam muha jednim udarcem! Jednim udarcem! No ovo moram svima ispričat! Ubio sam sedam muha jednim udarcem! Kako sam dobar! Nevjerovatno! Ubio sedam muha jednim udarcem! To ću im reći! Evo, gotovo! Jednim udarcem sedam! Dobro, obući ću ovo i otići do grada. Do grada? Ne, obići ću cijelu zemlju da svi znaju kako sam dobar! Za ručak imam komadić sira, ali nema veze. Jednim udarcem ubio sedam! Što? Gle, mala ptičica. Dobro, probat ću još jednom. Uspjet ću ponovno. Uspio sam! Jednim udarcem ubio sedam! Jednim udarcem ubio sedam! Jednim udarcem ubio sedam! Ja sam hrabri čovjek koji je jednim udarcem ubio njih sedam! Ti me zafrkavaš! Hej, krenuo sam obići cijelu zemlju tako da svi znaju da sam hrabar! Ako ne želiš da te ozlijedim, makni se! Ti previše pričaš, no dobro, da vidimo kako si hrabar! Vidi ovo! Možeš li ti to?
Naravno da mogu! Ti si premalen da bi to mogao. Ej, mići taj prs moje glave! Pokazat ću ti da sam hrabar. Da? Pogledaj! Jesi li spreman? Da vidim. Ajde, kamen, ajde, cijedi se, kamen! Što si to napravio tom kamenu? A što kažeš na ovo? Da vidimo možeš li ovo. Svidjelo ti se? Prijatelju, strašan si. Dobro, a vidi sad mene. Što? Moraš vježbati, prijatelju. Što? Što ćeš sad, ha? Hoćeš li mi se sada pomaknuti ili ne? Hajde, ako mi se ne makneš... Što? Dobro, prođi, vjerujem ti, ti si neopasniji. Bio sam stvarno najbolji, da. Kakav drznik, spava u palači. Jednim udarcem ubio sedam. Ha, možeš misliti. Ako tako kaže, onda je to istina, no za ratnika je stvarno malen. Na ogrtaču mu piše da je ubio svih sedam. I u gradu to kažu. Sedam jednim udarcem. O, pa da, jednim udarcem ubio sedam. Čuo sam to, da. Je li to istina? Da li je to istina? Naravno da je istina! Kad sam radio za svojim stolom, njih sedam je napalo, tako da sam se razbjesnio, da sam ih sve dotukao! Ha! Ako želite vidjeti, pokazat ću vam! I tako sam ih sredio. Odlično, vjerujem da si ih ubio odjednom sedam. A nije to ništa posebno, bilo je samo sedam i opet bih to mogao, nema problema. Priča o tome kao da je ubio sedam buba. Kakav je to čovjek? Ko je ovaj čovjek? Čovjek koji će kad dođe rat biti jako koristan. Da li bih htio malo postati general u mom dvorcu, moj hrabri mali ratniče? Što? Daću ti kuću i dobru plaću. To i nije tako loša ideja. Dobro, pristajem! Vidi ovu sobu, puno je veća od moje radionice. Evo ih opet. Sad ste gotove. Jednim udarcem ubio sedam. Što? Napuštate me? Nažalost, moj dobri kralju, sad kad imate tako dobra čovjeka uza sebe, mi vam ne trebamo. Čekajte, čekajte malo. Bili ste mi tako odani. Ja vas stvarno trebam. Čekajte, molim vas. Sedam jednim udarcem. Čekajte, ako on pokušava preuzeti moje prijestolje. To će možda i učiniti. O, ne. Onda je ovo nešto drugo. Zašto ovo me nisam prije razmišljao? Moramo ga se riješiti.
Kralju, ja imam jednu ideju. Zaista, je li? A? Rekli ste dva čudovišta. Čudovišta žive u šumama na sjeveru. One napadaju ljude. Nitko ih još nije uspio poraziti. Ako ih ti poraziš, možeš oženiti moju kćer i daću ti pola svoga kraljevstva, moj dragi prijatelju. A, kraljevno i pola kraljevstva! Moj junače. O, pa to je super! U redu, pristajem, napravit ću to, ubit ću ih! Dobro, vi dečki pričekajte ovdje! Ha, ne moramo ići s tobom! Aj, jednim sam udarcem ubio sedam! Dvojica za mene neće biti ništa. Mogu ih srediti jednom rukom. Oh, hvala ti Bože. Na sigurnom smo. Čudovišta, puno su veća nego što sam mislio. Dobro. Ej, čudovište, evo ti! Ovo su posljednji. Uspio sam. Nevjerojatno. Pa, kako vam se čini, moj dobri kralju? O, da, odlično. A sada kraljevna i pola kraljevstva, kao što ste obećali. O, da, tako je, da. A, da, pitam se, da li bi mogao za mene učiniti samo još jednu stvar? Što? A, recite. U južnim šumama nalazi se zvijer s jednim rogom koja ponekad napada seljake. Dati ću ti pola kraljevstva i svoju kćer ako ju uloviš. Zar se toliko bojite zvijeri? Da, mnogi su je pokušali uhvatiti, ali nitko nije uspio. Dobro, vi dečki čekajte ovdje. Meni to nije ništa strašno. Jednim udarcem ubio sedam, tako je hrabar! Mora da je to ta zvijer! Smiri se, zvijeri! Onaj koji je ubio sedam je... Ova zvijer izgleda jako snažno. Ajde! Ah!
lakše nego što sam mislio. O, odlično, stvarno odlično. Da, stvarno je sjajno to što si učinio ti sada. Onda? Pa, znaš, a u zapadnim šumama... I... Ovdje ne vidim ništa. Tko god da me vidio, pobjegao je. Nadam se. Čini, ha? O, spasio si moj život. Od sada ću biti odan samo tebi. Više ništa učiniti. Kralju! Da, čestitam ti. Sretan sam što tako hrabar mladić dobiva pola moga kraljevstva i moju kćer. Hvala vam, dragi kralju, mislim, oče moj. Kraljevno, kraljevno, to sam ja, onaj koji je ubio svih sedam. Drago mi je. Da, gospođo, završit ću sve do jutra, da, sašit ću sve. I bolje ti je. Brže. Evo, odmah ću. Što je bilo? Odmah ću, sve ću sašiti, siguran sam da ću završiti do jutra. Što je ovo? Prevarena sam! Što? On je samo običan krojač? Sigurna sam! On uopće nije gospodin! On je obični! Moj ljubljeni mora biti hrabar čovjek! O, za Boga! Taj mladić mi je lagao! Kralju, nemamo vremena! Moramo požuriti! Upravo je! Moramo ga napasti dok spava! Da, gospođu, sve ću vam sašiti. On je običan krojač. Dobro, dečki, bez panike. Idemo. Odmah ću sašiti! Sve ću sašiti! Uzmani, on samo sanja! A, onaj koji je ubio sedam! Ubio sam dva čudovišta i veliku zvijer! Zašto onda mislite da se bojim vas? Jedan potez i gotovi ste! Jednim udarcem ubio sedam! Super! Moj ljubljeni hrabr čovjek!
Molim te, oprosti mi, moje cijelo kraljevstvo neka bude samo tvoje. Molim te, poštedi mi život. Znači tako, da budem kralj, to ne bi bilo tako loše. Hej, ti ćeš biti moj general. Tako si hrabar. Kažeš da ćeš mi dati svoje kraljevstvo. Čekaj da razmislim. Mislim da ne bih mogao ostati u takvom malom kraljevstvu. Svijet čeka samo mene, onog koji je jednim udarcem ubio sedam. Čekaj me!